U studiju mi se sada pridružio moj idući gost, to je Božo Kovačević, bivši veleposlanik u Moskvi. Dobar dan, dobrodošao. Dobar dan. Danas je 51. dan rata u Ukrajini i nekako u zadnje vrijeme svi pokušavaju analizirati te Putinove ciljeve, je li ih ostvario, u kojem trenutku je odustao od onog većeg plana, prešao na manji. On sam u posljednjim izjavama, zapravo one koji su njemu, on kaže, podmetali tu varijantu Blitzkriga, su se gadno prevarili, nastoji ostaviti dojam da je on sve to baš ovako i planirao. Koji je prema vama taj nekakav glavni cilj koji Rusi sada pokušavaju postići i koliko su daleko od nje? Pa meni se čini da je sad glavni cilj kako evidentan neuspjeh prikazati kao pobjedu. Jasno je da prvobitni ciljevi nisu ostvareni, ali nije jasno ni kad, ni kako će se ovaj rat završiti. Čini se da je ukrajinska vlast osokoljena podrškom poneprije Amerike i Velike Britanije odlučila da neće voditi pregovore sad, što zapravo znači da odbija bilo kakve teritorijalne ustupke i da čeka potpuni vojni krah Ruske Federacije kako bi s pozicija pobjednika pregovarala sa ruskom stranom. Zbog toga je teško predvidjeti koliko će sve to trajati. Koliko daljnjeg uništenja može podnijeti Ukrajina i koliko ekonomskog, društvenog i političkog rasapa još može izdržati Rusija prije nego što njezina vlast odluči pregovarati sa Ukrajinom. S tim da kako stvari stoje, čini se da će Rusija morati odustati od gotovo svega što je iznosila kao svoj cilj i kao opravdanja za ovaj napad. Kako će Vladimir Putin, može li Vladimir Putin to podnijeti? Oni koji su odlučili, odnosno koji podupiru Ukrajinu u namjeri da ne pristane na pregovore prije nego što bude postignuto očito vojno rješenje, misle da će to rezultirati ili da će to ići usporedno sa destabilizacijom vlasti u Rusiji. I očito je da je sad cilj, ako ne cijelog Zapada, a ono sasvim sigurno Sjedinjenih Američkih Država i Velike Britanije, promjena režima u Rusiji. Ta se promjena ne može izvesti izvana. Stoga je cilj proizvesti što je moguće veću društvenu i političku nestabilnost u Rusiji, a pretpostavka za to je već započeta ekonomska destabilizacija. Međutim, onaj drugi dio, oni ljudi koji bi trebali to onda provoditi, njih nema. Odakle će se njih stvoriti? Znamo da je Putin uništio praktički bilo kakvu oporbu. Evo i prije 3-4 dana zadnja vijest o uhićenju njegovog kritičara. Iz kojih slojeva se onda može regrutirati ta neka kritična masa koja bi mogla pokrenuti promjene? Pa u načelu, ja odgovor na to pitanje naravno ne znam, ali u načelu moguća su dva scenarija. Neka vrsta državnog udara. Neki koji su sad pripadnici nomenklature vlasti, koji shvaćaju da trajanje tog rata u nedogled može rezultirati raspadom ruske države, a predsjednik nije spreman slušati njihova upozorenja, možda neki iz vrha vlasti. To redovito se može raditi o vojnicima ili pripadnicima sigurnosnih službi. Bi možda mogli poduzeti nešto i neku privremenu vlast instalirati do sljedećih izbora. I druga je varijanta, revolucionarna varijanta. Sami ste rekli da nema legalne opozicije u Ruskoj Federaciji, ali to ne znači da nema ljudi koji opozicijski misle. I oni su bili primorani okrenuti se nelegalnim oblicima političkog djelovanja. Da li je takvo djelovanje dovoljno razvijeno da bi u slučaju ozbiljnije destabilizacije i masovne pobune neka organizirana, nama nepoznata skupina mogla preuzeti vlast, na to odgovora nemamo. Ostaje nam samo
okretati se primjerima iz povijesti. Mm. 1917. godine, na početku godine, pa i nakon te revolucije, smjene cara, zapravo abdikacije cara početkom 1917. godine, nitko nije mogao predvidjeti da će na kraju te godine vlast u Rusiji kontrolirati boljševici. Oni su bili zapravo nepostojeća politička snaga u Rusiji u tom trenutku. Pitanje je da li danas u Rusiji postoji neka nevidljiva nama snaga, nepoznata opozicijska snaga. I naravno, trenutno nije moguće odgovoriti ni na pitanje o tome da li će neki budući vladar Rusije voditi razumniju politiku ili politiku manje razumnu od njegove. Moram reći da je ova odluka o invaziji na Ukrajinu izrazito iracionalna bila i bila je u suprotnosti s načinom na koji je Putin dotad vodio Rusiju i s načinom na koji je donosio odluke. To su redovito bile odluke kojima je prethodila pažljiva cost-benefit analiza i pažljiva analiza izgleda da se određeni interes Rusije ostvari. Odluka o invaziji Ukrajine kao posljedicu ima sve što je suprotno onome što je moglo odgovarati Rusiji. Dakle, narušena homogenost Zapadnog saveza, narušeno povjerenje između Europe i Amerike, sve je to anulirano odlukom o invaziji Ukrajine. Njemačko uporno suprotstavljanje da ne odustane od realizacije projekta Sjeverni tok 2 na koncu je anulirano ne zbog toga što je Amerika bila uspješna u svom pritisku na Njemačku, nego zbog pogrešne odluke predsjednika Putina da pokrene rat u trenutku kad su se otvarale mogućnosti za diplomatsko rješenje tog problema. I na koncu, do sad neutralne europske zemlje, ustrašene ruskom politikom, spremne su ući u NATO. Mislim da je ta odluka strateška greška sa dugoročnim posljedicama, a nije isključeno da jedna od tih posljedica, ako Rusija ustraje na dugotrajnom ratovanju, bude i raspad same Rusije. Mm-hmm. Evo, još ćemo nešto kasnije se vratiti na te posljedice ove odluke na samu Europu. Zanima me još samo vaš komentar ove slike potonuća broda Moskve. Mi naravno nemamo sve informacije iz Rusije, nemamo jako puno informacija, tamo je na dijelu medijska blokada. Međutim, činjenica je da se neke stvari ipak ne mogu zataškati i da se to probije u javnost. Je li to veliki udarac Putinu, ta slika tog ogromnog velikog broda koji tone dok on tvrdi da se eto zapalila municija? Da, da, apsolutno. Pa to je tek jedna u nizu, možda ovako najspektakularnija, jedna u nizu činjenica koje pokazuju da ruska vojska nije se dobro pripremila za taj rat u Ukrajini, da zapravo neke opsežnije, logistički zahtjevnije operacije ne može provoditi zbog niza strukturnih problema i da je moral ruskih vojnika prilično nizak, a to će nakon ovih prizora sasvim sigurno biti još lošija situacija nego li je sad. Pa i to je jedan od razloga koji tu ključnu misiju ruske diplomacije i ruskih političara čini gotovo nemogućom. Kako vidljivi poraz, vidljivi neuspjeh prikazati kao uspjeh? Ruska propagandna mašina već smišlja tisuće razloga i tisuće opravdanja kako za samu intervenciju, tako i za ono što se na terenu događa. Ali stanje na terenu, stanje u Ukrajini, stanje na bojištima za sad je za Rusiju nepovoljno. Znamo da se priprema odlučujuća bitka za
Donbas. Ali što duže rat bude trajao, to će njegova cijena biti veća, a usporedno se financijski kapaciteti Rusije smanjuju i neće biti moguće voditi takav rat. Spomenuli smo nekoliko posljedica koje će biti očite. Naravno, ove dugotrajne posljedice još ćemo zapravo i dugo gledati na europskom kontinentu. Mnogo toga će se promijeniti jednom kad rat završi. Ova prva, približavanje Finske i Švedske NATO savezu, riječ je zapravo o promjeni jedne čitave paradigme sa tim državama. Švedska je više od 200 godina bila neutralna. Da li to očekujete i u kojem roku i koji bi mogao biti ruski odgovor? Vidimo sada te informacije i najave zapravo o gomilanju ili preraspodjeli nuklearnog oružja prema Baltiku. Da, pa to je logična ruska reakcija nakon već prije izrečenih prijetnji o mogućoj upotrebi nuklearnog naoružanja u slučaju da, kako su to oni rekli, opstanak Ruske federacije bude ugrožen. Samom činjenicom ulaska Švedske i Finske, opstanak Ruske federacije ne bi bio ugrožen, ali te zemlje osjećaju da je njihov opstanak ugrožen sve agresivnijom ruskom politikom. Ali očito da se ruska percepcija razlikuje od percepcije Zapada. Odgovoriti na pitanje kad će i hoće li uopće Finska i Švedska ući u NATO nije sasvim jednostavno. One su očito spremne. Javno mnijenje u tim državama je spremno za ulazak u NATO, što donedavno nije bio slučaj. NATO je do sad bio sklon tome da te države primi po zapravo ubrzanoj proceduri, jer to su već demokratske države. Vjerojatna je kompatibilnost njihovih tih vojnih sustava sa sustavima NATO saveza, tako da ni u tom problemu, ni u tom aspektu ne bi trebalo biti problema. Ali ključno pitanje na koje, čini mi se, ni analitičari u NATO savezu ne znaju odgovor, kakva bi točno reakcija Rusije bila na to, i odmah se aktualizira pitanje članka 5 povelje NATO pakta, koja podrazumijeva vojni angažman cijelog NATO u slučaju da jedna od članica bude napadnuta. Moguće je da Rusija jasno kaže da će ulazak tih zemalja u NATO shvatiti kao ugrožavanje svog opstanka, što će onda NATO shvatiti kao spremnost Rusije na ratnu avanturu i u tim zemljama. Ali to bi podrazumijevalo upotrebu nuklearnog naoružanja. Te dvojbe su za sad nerazjašnjene i čeka se politička odluka lidera zemalja članica NATO pakta ponajprije. Ukrajina, premda je ona iskazivala želju da uđe u NATO pakt, nije mogla računati na to članstvo u nekoj doglednoj budućnosti upravo zbog ruskog suprotstavljanja i ruskih prijetnji. Ali u trenutku kad je postalo jasno da Ukrajina neće ući u NATO pakt jer se tome suprotstavljaju neke članice NATO pakta, Rusija je počela rat protiv Ukrajine. Dakle, stanovite signale sa Zapada da se uvažavaju ruski sigurnosni interesi, Rusija je shvatila kao slabost Zapada. I to je bila jedna od velikih grešaka. Da vas pitam još za ovu odluku nekih zemalja, Francuska i Italija, o vraćanju veleposlanika u Kijev. Smatrate li da je to dobra poruka? Pa to je vjerojatno poruka koja znači da oni pretpostavljaju da Kijev više neće biti izravno ugrožen. To je nedvojbeno poruka prijateljstva prema Ukrajini i znak spremnosti na daljnju pomoć Ukrajini. Ali treba reći da u odnosu između Ukrajine i nekih zemalja članica Europske unije ne cvjetaju baš ruže. Izjava
predsjednika Zelenskog, odnosno odbijanje da primi njemačkog predsjednika u posjet, svakako otvara niz pitanja i mislim da to nije dobar ulog u daljnji razvoj njemačko-ukrajinskih odnosa i europsko-ukrajinskih odnosa, a o odnosima Zelenskog i Orbana ne treba ni govoriti. Oni su daleko od idiličnih. Da. Što se tiče ove prijetnje nuklearnim naoružanjem, odnosno povećavanjem nuklearnog arsenala na zapadnim sada granicama, došla je i informacija iz CIA, odnosno objavljena informacija iz CIA, da takve prijetnje treba shvatiti ozbiljno. Mislim da svi u nekom trenutku smo te prijetnje zaista shvatili ozbiljno. Međutim, koliko je to sada nekakva pojačana informacija i vjeruje li u ovom trenutku Zapad računa iskreno s tom mogućnošću da bi se Putin na tako nešto odlučio? Pa ja mislim da se još ne razmišlja o tome kao o prijetnji koja bi se sutra mogla realizirati, ali nedvojbeno je da treba uzeti u obzir sve moguće scenarije, ali je teško konstruirati te scenarije s obzirom da polazne pretpostavke nisu jasne. Već sam rekao da je u jednom trenutku predsjednik Putin se počeo ponašati iracionalno. U takvim okolnostima je teško predviđati buduće scenarije. On je već zaprijetio mogućom upotrebom nuklearnog naoružanja da bi kasnije reterirao. A ono što je najgore, Rusija je sve vrijeme ismijavala zapadne analitičare i obavještajne službe koji su ukazivali da će Rusija napasti Ukrajinu. Nakon toga je ruski ministar javno izjavio da Rusija nije napala Ukrajinu i da neće napasti ni jednu drugu zemlju. I mislim da prava opasnost, odnosno trenutak za uključivanje crvenog svjetla bit će onda kad predsjednik Putin kaže ne, mi nikako nećemo upotrijebiti nuklearno oružje. Nuklearno oružje. Nadamo se da toga u svakom slučaju neće doći ni u ovoj varijanti da blefiraju, ni ne daj Bože u nekoj drugoj varijanti. Gospodine Kovačeviću, hvala vam lijepo na gostovanje. Hvala vam. Ja studiju živu.